Miho Obradović više nije predsjednik Dubrovačkog HNS-a, a na tom mjestu zamijenila ga je dosadašnja potpredsjednica Nataša Gabričević. Ostatak političke scene ovim potezom HNS-ovaca iznenađen, no uvjereni su kako će Gabričević biti dostojna zamjena svom prethodniku koji ostaje u gradskom vijeću, ali i predsjedništvu stranke. Ništa se spektakularno nije dogodilo. Nataša Gabričević preuzima ovaj dio posla unutar podružnice, organizacijske pripreme podružnice za lokalne izbore 2021. godine. Miho Obradović i dalje na mome mjestu u gradskom vijeću ostaje gradski vijećnik, što zapravo potvrđuje da ima moju podršku i dalje. Ako je to odluka gradskog odbora HNS-a, mi ćemo iz HDZ-a poštovati. I evo, nadam se da će gospođa Gabričević biti konstruktivnija oporba nego što je to do sad bio gospodin Miho Obradović. Dubrovačka biskupija organizirala je danas tradicionalni božićni prijem za sve predstavnike vjerskog, kulturnog i političkog života. Prijem je organiziran u klaustru nekadašnjeg samostana Svete Klare, a uz prigodno čašćenje biskup Mate Uzinić pozvao je sve prisutne da se trude biti svjedoci božićne radosti. Naša zajednička prisutnost na ovom slavlju, koje razlike među nama nisu bile smetnja, nego su poticaj i obogaćenje, najbolji su znak da smo svi zajedno, barem jedan mali korak, bliže ostvarenju one proročke vizije o boljem svijetu. Povodom Međunarodnog dana borbe protiv plastičnih vrećica, Upravni odjel za urbanizam, prostorno planiranje i zaštitu okoliša grada Dubrovnika organizirao je ispred Palače Sponza dijeljenje besplatnih ekoloških vrećica. U akciji je sudjelovala i udruga Ekocentar Zeleno sunce iz Mokošice, a cilj je bio podići svijest javnosti o štetnosti plastičnog otpada. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati dokumentarno-obrazovnu emisiju Tragom starine s početkom u 20 sati i 25 minuta.